neki kvadratni metar nisam gledao koliko košta, ljudi moji, ali znam da je skup. Pozdrav ekipa, kako ste mi ovog dana, eno sunca ima, malo sunca ima, ali dobro je. Naime, u današnjem videu želim da vam snimim malo, kako se zove, tu sam dovukao Abdurrahmana na trening opet, ali želim da vam snimim, Beverly Hills, sarajevski Beverly Hills, a to je Poljine Hills, izvolite. To su vam Poljine Hills, vidite ove kuće dole sve, ne znam da li se vidi fino, probat ćemo malo da zoomiramo. Biće škola, bit će onaj privatne škole, bit će znači ambulanta, bit će kapija, neće moći ući svako. To ćemo naravno sada probamo da uđemo gore da snimimo, nadam se da nećemo imati problema. Evo, opa, idemo u auto, lagano postavljamo kameru na njeno mjesto. Nadam se da je položaj kamere dobar. Ajmo da probamo da snimimo vam unutra malo. Ima ovaj lažnik, pošto ne idemo nigdje daleko, idemo tu. Ja mislim da se ovdje skrči. Sad ćemo vidjeti, jeste. Ovdje se skrče, vidite ovdje već oprez zona gradilišta. Ovdje ako nas neko zaustavi, zaustavi, ako ne zaustavi, to će biti dobro. Evo vidite, tu će kapija znači stajati, ovo će biti sve ograđeno, mislim ove kuće će isto biti zagrađene. Dokle je njihova zemlja, to će biti. Ali uglavnom, evo vidite, ovdje se neke dvije zgrade prave. Nadam se da nas ovi neće, zbog neće, ovo su radnici obični, šta će ne zaustaviti. Momci neki, oni će se nama skloniti s puta. Pa jarapa, jarapa ima. Evo vidite, ovo, evo vidite, gore će biti evo kapija, samo ne znam da li se može gore ući, jer se ove kuće već prodaju, ljudi moji. E sad, ja ne znam da li se može ući, da li se ne može ući, mi ćemo probat proći, jer vidim da nema nikog ovdje. Vidite, kapija stoji, tu ima security vjerovatno, ali evo mi ćemo probat proći malo. Vidite, ovdje ima igralište za djecu, ne znam da li vidite. Evo ovdje ima igralište za djecu. Evo ga tu. Prolazimo kroz Poljine, Poljine Hills, inače ovo vam je Orahov brijeg isto, idem vamo gore kod vi malo luksuznije kuća, ovo su gore vamo luksuznije kuće, mada ne vjerujem da iko tu sad živi trenutno, ali eto lijepo je doći malo da vidimo, kvadratni metar nisam gledao koliko košta ljudi moji, ali znam da je skupo. To vam je prva vila, vidite kako izgleda, znači D17, ima garažu svoju, ima sve. I u principu kuće su sve, ove su vile, sve na isti fazon pravljenje, znači unutra raspored je sve isti, dok su ovo kuće manje, vidite kako izgledaju ove manje kuće. A vidite kako izgledaju vile, vile su ko, ono, ko penthouse, znači lijepo je, nije loše sad. Nešto, nemate vi tu neke sad privatnosti da imate, ali evo vidite kako izgleda vila, evo vamo kako izgleda kuća. Znači, nije loše, lijepo je. Vidite, ima još jedan put, vidite odavde, znači može se još s drugim putem doći. Mi ćemo se ovdje krenuti, evo vidite, ovaj čovjek je dobio dva, pa svaka ima parking ispred. Ali nemaju ove vile, kako čudi me da ove vile ovdje nemaju garaže. Ko ova dole što ima, na primjer, dobro, ona je dole baš velika, vidite kolika je ona dole, skroz ona dole, opa, ona je baš velika, veća odavi.
ovdje vidite igralište malo za djecu ima. Sad ne znam ja gdje su oni sve mislili ti. Vidite vamo gore isto vila ima. Velika, ogromna, baš je ovaj, baš isto velika, isto i ova dole je velika, ali ova gore je baš, baš velika. Ne znam da li ima ovdje, ne znam da li ima policije, da li se smije snima, da li ne smije ekipa moja lijepa, poštena, ali eto, jednostavno želio sam da vam snimi malo, da vidite i prizor kako se gleda prema dole. Neću izlaziti iz auta jer sad vam kažem, ne znam da li ima čuvar, da li nema čuvar, ovdje se nešto počelo graditi, ali neću se ništa napraviti kako ja vidim. Ma kuća isto, garažu, možda će biti na ovaj način. Vidite ovdje nastavlja se isto garaže, nekakve stepence gore. Ovdje će vam biti ono samo, kako se zove, za neke guzone, da se tako izjasnimo. Znači, koeletno nasilje, vidite ovdje neko već živi, vidite ovdje neko živi, već ima grijanje. Ovdje već neko živi, nadam se da dole nema, niko nas ne čeka, tu je dobro. Znači u ovoj kući već neko živi, jer ispušta se onaj nekakav para, vjerovatno od plina, vjerovatno je grijanje na plin ovdje. Jer to sam htio da vam pokažem, elitno naselje Sarajeva, Poljine Hills. Nadam se da će vam se ovaj video, inače, eno vidite ovdje Hum. A gore pravo ono brdo je Trebević. Eto ga ljudi moji. Nadam se da će vam se ovaj video svidjeti. Iako je mali, kratak, ali sažet. Eto ljudi moji, budite mi pozdravljeni pa se vidimo u drugom videu i naravno ne zaboravite da se pretplatite na kanal ako to već niste odradili. Lupite taj like i naravno komentarišite video. A mi se vidimo u drugom videu, do tada ugodan ostatak dana i čao!